Ćao ljudi, gledajte, ja sam Štajna i ovo su naše iskrene novogodišnje odluke. Ne tu! Evo, sljedeće godine ću zaboraviti tebi svaki važan datum. A ja ću sljedeće godine tebi čitati sve poruke kad nisi tu. A ko ti je ova Tamara? Niko? Aj, ja, igrat ću online igrice svaki dan pred ispit. E, namjerno ću kačiti slike na kojima si loše ispala. Cijeli godin ću raditi samo ono što volim. I ne zaboravite, keep smiling buras. Za Jaser Štajn i sve one koji u novoj godini žele da rade ono što vole. Besplatan internet do kraja 2016. za nove prepaid korisnike. Telenor, razlika je u mreži.